Dobro večer, počinje dnevnik N1 televizije. Hrvatska slavi 25. godišnjicu međunarodnog priznanja. Cijeli državni vrh na obilježavanju međunarodnog priznanja, večeras svečani koncert, sutra svečana sjednica Sabora, u Zagreb stiže i predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk. U dnevniku još donosimo. Kod Velike Gorice potvrđen virus ptičje gripe. Zatvorena farma pataka, ugroženo područje u radijusu od 3 km. Eutanazija počinje sutra. U Beogradu izvanredan sastanak državnog vrha zbog vlaka koji jučer iz Srbije nije mogao na Kosovo. Nakon dramatičnog obraćanja premijera Vučića i predsjednik Srbije danas poručuje: Albanci žele rat. Dragan Vulin ponovno je izabran za predsjednika HDSSB-a. Prvi puta na izbornom saboru i predsjednik HDZ-a. Moguća suradnja već na lokalnim izborima u svibnju. Hrvatska danas slavi 25. obljetnicu međunarodnog priznanja. Jedan je to od najvažnijih datuma novije hrvatske povijesti, dan kada smo se upisali na kartu svijeta. Državni vrh od ranog jutra u protokolu koji danas završava svečanim koncertom u Lisinskom. Počasni! O! Ne! Svaka truba na Mirogojskom putu priznanje je onima koji su zaslužni što Hrvatska slavi 25. obljetnicu međunarodnog priznanja. Kako bi se prvi hrvatski predsjednik danas osjećao, meni je to teško spekulirati, ali vjerujem da je on, kako je rekao, tisućljetni san hrvatskog naroda ostvario i neovisnošću i međunarodnim priznanjem. Danas bio zadovoljan da smo ostvarili one druge strateške zadaće koje u svom govoru 1990. u Hrvatskom saboru kazao kao prioritete. I ovom prigodom naravno prisjećamo se i zahvaljujemo prije svega i prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu, svim njegovim suradnicima, vladi nacionalnog jedinstva, ali i svima koji su se na bojištu borili za Hrvatsku, svim braniteljima i svim onima koji su bili na drugoj hrvatskoj bojišnici, a to su bili hrvatski diplomati. Njihovim stopama krenule su sljedeće generacije ministara vanjskih poslova. Jedan uspjeh koji je potvrdio ispravnost odluke, suverene odluke hrvatskog naroda da želi imati svoju vlastitu, samostalnu, neovisnu državu. I to je ono što danas slavimo. Pa, treba se svakako prisjetiti tih dana, to je jedan od najvažnijih dana u hrvatskoj povijesti, ali ako pitate za poruku, onda je danas iznimno važno ojačati političku stabilnost, pravnu sigurnost, ojačati institucije hrvatske države. Slično je bilo i 1992. kad je tadašnji nadbiskup Franjo Kuharić s okupljenim vjernicima proslavio vijest da je 12 zemalja Europske zajednice priznalo Hrvatsku. U tom jedinstvenom povijesnom trenutku razlijegao se veličanstveni "Tebe Boga hvalim". Kuharićev nasljednik ipak se posvetio onome što se događa 25 godina kasnije. Važno je područje odgoja i obrazovanja, u kojemu su vidljivi više struki udarci, otvaranje prostora za ideologizirane sadržaje koje većina roditelja ne prihvaća. Ja se nadam da će i oni koji dođu nakon nas, kada se osvrnu na naše djelovanje, moći jednom reći da smo zaista dali sve za dobrobit Republike Hrvatske i da smo zaista pokazali da možemo voljeti našu domovinu. Kao i prije 25 godina, Trg bana Jelačića bio je pun hrvatskih zastavica. Zbog ponosa. Se vi sjećate, mlađi ste, se sjećate kako je to izgledalo prije 25 godina? Svega, da. Čekaj, možete nam reći par slika? Pa, sjećam se kad su gađali toranj, mi smo bili u dvorištu i kad su gađali Banske dvore. I tog ponosa, ponosne borbe Hrvatske. A na koncertu Moja domovina građani su se mogli prisjetiti koje su se pjevale u tim vremenima. Za
zaista zadovoljstvo je vidjeti ovako veliki broj domoljuba koji su došli ovdje na Trg bana Jelačića, čuti ove domoljubne skladbe i uživati u sjećanju i prisjećanju na to vrijeme. Ja tad nisam živjela u Hrvatskoj, negdje gdje moja nacija bila manjina, ali moj suprug je bio specijalac i točno znam gdje je bio danas. I doista hvala svima onima koji su dali svoje živote i ugradili ove temelje i da, kako ova pjesma kaže, zapamtite i Vukovar, zapamtite svaki dan jer zahvaljujući njima mi danas imamo slobodnu i samostalnu Hrvatsku. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Put do međunarodnog priznanja nije bio ni jednostavan ni brz. Zemlje Europe i svijeta nisu u početku podržavale razlaz zemalja bivše države, pa čak ni onda kada je počeo krvavi rat. Ipak cijela Hrvatska dočekala je dan priznanja. Rat je već odnosio ljudske živote kad je Hrvatska 8.10.1991. definitivno proglasila neovisnost. Sve veze s Jugoslavijom raskinute su na sigurnom u podrumu INA-ine zgrade. Srpska strana samo dan ranije hrvatske namjere pokušala je spriječiti atentatom na državni vrh, raketiranjem Banskih dvora. 3 mjeseca kasnije Hrvatska je međunarodno priznata. 15. siječnja 1992. to je učinilo 12 zemalja Europske zajednice, kasnije Unije, kao i 8 drugih država. Sjećam se tih trenutaka, za nas hrvatske branitelje to je bilo ogromno oduševljenje. Bili smo jako sretni, ponosni. Toliko pisama me ganilo jer su branitelji pisali onda baš u rovovima su pisali pa su slali na predsjednika Tuđmana na ured. Prvi sukobi u Hrvatskoj, takozvana Balvan revolucija, krenula još u ljeto 90. Ipak europske zemlje s priznanjem su otezale, zagovarale mirno rješenje i dvojile o izvoru sukoba. Odluka o priznanju Europske zajednice donesena je na sastanku članica u prosincu 1991. i to nakon 10 sati vijećanja. Vjeruje se da je Njemačka bila glavna u slamanju drugih zemalja. Ni sama Njemačka se nije odvažila baš tako rano, ako ćemo gledati slijedi. Ali točno, bili su među prvima koji su vidjeli, da onih velikih prvih, koji su vidjeli da doista Hrvatsku se konačno mora priznati. Sjećam se, bio sam kod predsjednika Tuđmana krajem 90. godine na jednom razgovoru sa pokojnim ministrom Njemačke Genscherom. On je rekao predsjednik Tuđman njemu: gospodine ministre, hvala lijepa na vašim naporima, vaše zemlje, vašega naroda. Znate vidjeti koji je najzaslužniji za hrvatsku državu, gospodine ministre? Hrvatski narod i hrvatski vojnik, hrvatski branitelj. Veliki diplomatski utjecaj na priznanje Hrvatske imao je Vatikan. Ljubljeni buče Hrvatski. Papa Ivan Pavao II, koji je kasnije Hrvatsku posjetio 3 puta, odluku o priznanju požurio je 2 dana prije međunarodnog. Proljeće 92. priznanja su se redala jedna za drugima. Japan, Rusija, Amerika. U svibnju 1992. Hrvatska postaje i članicom UN-a. Ipak domovinski rat odnio je na tisuće života. Mnogi se pitaju što bi bilo da je međunarodna zajednica ranije i odlučnije reagirala na događanja u Hrvatskoj. Da je se ranije priznala, puno bi se naših, pa ja mislim da i Dubrovnik ne bi bio onako razrušen i ne bi se dogodilo ni u Vukovaru ono što se dogodilo. Međunarodna zajednica u jednu ruku, pa ako hoćete, i snosio određenu odgovornost. Također 15. siječnja, ali tek 6 godina kasnije, u ustavno-pravni poredak zemlje mirnom reintegracijom vraćena su i posljednja okupirana područja. Istočna Slavonija, Baranja i Zapadni Srijem. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Gost točke na tjedan Nataše Božić bio je potpredsjednik Vlade i ministar obrane Damir Krstičević. Ministar je među ostalim govorio o tome trebaju li do kada branitelji imati poseban status, o sustavu nacionalne sigurnosti, ali i u odnosima sa susjedima. Tu ja želim isto biti iskren. Mislim da je, da smo maksimalno, znači, hrvatska država prema braniteljskoj populaciji je dala koliko je mogla. I mislim da moramo biti generalno, znači, svi skupa sa tim zadovoljni. Ono što jedino ja mislim, mislim da je u toj ta tranzicija hrvatskih branitelja, mislim da se ona mogla puno bolje napraviti. Hrvatski branitelji su temelj moderne hrvatske države. Dobro. Treba li to naplatiti onda?
opet kažem, hrvatski branitelji su temelj moderne hrvatske države. Dobro. I mislim da zajedno trebamo svi skupa graditi našu Hrvatsku. Da, mislim da branitelji apsolutno zaslužuju svaki dignitet. Smatrate li da treba kao dio braniteljskih udruga u Ustav ugraditi određena prava branitelja? Pa mi imamo zakon, ali vjerujte mi, puno ovih pitanja. Ja sam ministar obrane i puno pitanja trebate postaviti ministru branitelja. Želimo, znači, kroz strategiju nacionalne sigurnosti, znači sustavno, znači postaviti sustav sigurnosti. Znači, želimo najprvo reći, ovo su naši nacionalni interesi. Ovo su ciljevi koje Hrvatska želi čuvati ili ostvariti. Onda iza toga želimo kazati, ovo su ugroze i rizici s kojima je suočeno hrvatsko društvo. Želimo to rangirati, a onda nakon toga želimo reći, ove nam sposobnosti trebaju da se možemo nositi mi u Hrvatskoj sa tim ugrozama i rizicima. Ove nam sposobnosti trebaju u vojsci, ove nam sposobnosti trebaju u policiji, ove nam sposobnosti trebaju u sigurnosno-obrambenom sustavu, ove nam sposobnosti trebaju u diplomaciji da bi se sotimno. I ono što je najbitnije, znači mi očekujemo da ćemo taj strateški dokumenat napraviti do 5. mjeseca. U proces izrade želimo uključiti jako puno i uključeno jako puno stručnjaka, neovisnih stručnjaka, tako da i tu strategiju želimo implementirati kroz zakon o sustavu domovinske sigurnosti. Kada Srbija i svaka druga država brine o svojoj sigurnosti na način kako oni misle da je najbolje i u sklopu svojih nacionalnih interesa, Hrvatska u tome on ne sudjeluje što u utrci u naoružavanju. Mi imamo svoj dugoročni plan razvoja od 2015. do 2024. Imamo svoj strategijski pregled obrane. Prema tome, itekako odgovorno pratimo situaciju u bližem okruženju, pozorno pratimo situaciju, razvijamo sustav sigurnosti i vjerujte mi, Hrvatska nikad više neće da bude u poziciji da bude ugrožena u bilo koga. Nakon što je u intervju za TNT Krstičević naglasio da nam je potrebna vojna eskadrila i da je spreman dati ostavku ako se ne nabave novi zrakoplovi, što bi moglo pomrsiti račune ministru financija, premijer Plenković potvrdio je da će se flota obnoviti, ali u sljedećih nekoliko godina. Vi znate da smo povećali proračun za Ministarstvo obrane, za naše oružane snage. Hrvatska vojska treba imati svoje sposobnosti i u kopnenoj vojsci, i u mornarici, i u zrakoplovstvu. Ministar obrane i njegovi suradnici zajedno sa svim drugima zaduženima za nacionalnu i domovinsku sigurnost rade na procesu kako bismo se pripremili i za jačanje naših zrakoplovnih snaga. Mislimo da je to u strateškom interesu zemlje i nadamo se da ćemo u godinama koje su pred nama za to iznaći odgovarajuće načine financiranja. Nakon Virovitičko-podravske županije slučaj ptičje gripe i u okolici Zagreba. Na farmi kod Velike Gorice potvrđen je virus na jednoj farmi pataka. Ministarstvo je brzo reagiralo. Ugrožena zona proglašena je u radijusu od 3 km, a sutra kreće eutanazija. 850 pataka i 70 kokoši čeka eutanaziju. Više od 16.000 jaja uništenje. Jer na farmi za komercijalni uzgoj u Sopu Bukevskom kod Velike Gorice potvrđena je ptičja gripa nakon što je vlasnik pronašao uginule rasplodne patke. Čim je virus potvrđen, farma je zatvorena, formiran je krizni stožer, proglašena je izolirana zona koju čuva policija. Zona ugroženosti je zatvorena, policija ne da ni blizu. Nakon što su veterinari obavili popis peradi u krugu od 3 km od zatvorene farme, slijedi eutanazija. Na 48 lokacija u 4 izolirana sela se uzgaja perad za vlastite potrebe, a jedini način zaustavljanja virusa je eutanazija. Kažu u Ministarstvu poljoprivrede, te zato na teren šalju 59 veterinara, tehničara i inspektora s kompletnom zaštitnom opremom i motornim dezinfekcijskim prskalicama. Radit će se epidemiološka procjena stanja na samom licu mjesta, epidemiološka procjena kontaktnih gospodarstava i onda ćemo pristupiti eutanaziji u mjestima koja budemo odredili.
Ovo nije prvi slučaj. Prije dva tjedna u Virovitičko-podravskoj županiji zbog istog virusa eutanazirano 990 komada peradi. Vlasnicima je država obećala odštetu, kao što ju nudi u roku mjesec dana i vlasnicima farme u Sopopokevskom. Provjerit će se je li koji proizvod slučajno netom prije utvrđenja ptičje gripe završio u prodaji. Moguće je da je netko kupio ta jaja, to je točno, i oni će biti svi pozvani koji su unutar 21 dan, recimo tamo negdje od Božića, ukoliko je bilo otpreme jaja, ta će se jaja također po sljedivosti koju je vlasnik obavezan zakonski voditi, po toj sljedivosti ćemo izvršiti povlačenje ne samo jaja, nego eventualno i drugih proizvoda ako je bilo otpreme. Glas o virusu pod tipa H5N8 proširio se krajem, pa i oni koji su izvan izolirane zone od 3 km oprezno čuvaju svoju perad. Ivan Pračinec ih je, kaže, zatvorio po savjetu veterinarke. Imamo 5 komada. Da. E sad to je zanemarivo, bude, ne bude i tako. Čuvat ćemo ih, šta ja znam. Pazite, radi se o krugu 3 km, mi smo negdje tu granica, od njih negdje 3 km, dobiš 3 km. E sad, jel budu ili ne budu ili nas budu poštedili, to je viša sila. Divlje ptice koje žive uz vodu ne oboljevaju, otporne su na virus, ali ga zato i šire. Infekcija se prenosi preko izmeta ili lešina, a virus od domaće peradi najčešće napada kokoši i purane, dok inače patke i guske kojih imaju u ovom kraju kod Velike Gorice često mogu imati samo blaže simptome. Ne, ja mislim na temelju mi nemamo neki strah ili nekaj da bi mi imali. Ova vrsta gripe s kojom se bore i Njemačka i Francuska prepoznaje se između ostalog i prema smanjenoj nesivosti, potištenosti ili nakostriješenom periju, a ministarstvo podsjeća kako ovaj virus nije opasan za ljude, nikada nije zabilježen ni jedan slučaj zaraze, ipak ne preporuča se kontakt sa zaraženom peradi. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Dragan Vulin ponovno je izabran za predsjednika HDSSB-a na izvanrednom izbornom saboru stranke. I on, ali Branimir Glavaš, ističu da se ovime okončava kriza nastala neuspjelim pučem predvođenim Vladimirom Šišljagićem i Dinkom Burićem, iako spor između nekadašnjih stranačkih kolega tek treba riješiti Ministarstvo uprave. Prvi puta je na izbornom saboru nazočio i predstavnik HDZ-a. Očito da prepreka za suradnju više nema. Ja očekujem i našu buduću suradnju kako na lokalnim izborima, ali suradnju i na nacionalnoj razini u Hrvatskom saboru, u Vladi Republike Hrvatske, da razvijamo naš zavičaj, da se borimo za interese našega zavičaja, jer jedino na taj način možemo učiniti pozitivne promjene koje su nužne ovome našemu kraju. Danas je održan 8. izvanredni izborni sabor HDSSB-a i time je zatvorena stranica sukoba i raskola unutar HDSSB-a. Od danas, odnosno nakon što bude izabrano novo vodstvo, HDSSB diše punim plućima i grabi krupnim koracima u pripremama za predstojeće lokalne izbore. Rastu napetosti između Beograda i Prištine nakon što je jučer u Kosovskoj Mitrovici zaustavljen vlak iz Srbije. Čak toliko da je danas održana sjednica Savjeta za nacionalnu sigurnost. Nakon što je sinoć Vučić poručio Albancima da ne pokušavaju napadati srpski narod oružjem, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je: Albanci žele rat. U 4 jutros, baš na mesto odakle je 19 sati ranije i krenuo, stigao je voz iz Raške. I tako su se umjesto u Kosovskoj Mitrovici putnici, predstavnici Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju i medijske ekipe iskrcali na Beogradskoj železničkoj stanici. U vozu ništa nije delovalo neobično sve do 16.30, kaže za N1 novinarka agencije Beta Bojana Milovanović, kada se na stanici Raška 15-minutna pauza pretvorila u četvoročasovnu. Rečeno nam je da treba da sačekamo obraćanje premijera, konferenciju za novinare nakon koje ćemo saznati šta dalje. Nije bilo neke preterane panike, više je bilo neizvesnosti. Krenuli smo u 20:40 i umjesto velikog planiranog dočeka u Kosovskoj Mitrovici, u 4 ujutro dočekala nas je prazna železnička stanica u Beogradu. Voz je vraćen zbog procene da se Srbija nalazi na ivici sukoba, da Albanci žele rat, izjavio je nakon održane sednice Saveta za nacionalnu bezbednost predsjednik Tomislav Nikolić. Da je odluka bila drugačija, Nikolić je uveren, juče bi bilo na desetine mrtvih. Pojavljivanje jedinice ROSU
bilo je znak da Albanci žele rat. Ta jedinica se ne bi izvukla sa Jarinje. Ali pitanje je da li biste vi danas izveštavali o sednici Saveta za nacionalnu bezbednost ili o žrtvama na frontovima koji bi se otvorili. Svaki sledeći pokušaj završće se jako loše, o tome neka razmišljaju i oni i njihovi sponzori. A na novinarsko pitanje da li je Srbija hipotetički spremna da pošalje vojsku na Kosovo, Nikolić ima nedvosmislen odgovor. Ne samo vojsku, svi ćemo da idem. Evo ja ću idem prvi. Nije mi prvi put. Izostanak reakcije Brisela za zvaničan Beograd znači pružanje podrške prištinskoj strani. Stoga je na sednici saveta šef države zatražio da slučaj Voz postane tema broj 1 u pregovorima. Hašim Tači ipak smatra da je to bila dobra lekcija za Srbiju. Obe strane primenjuju praksu političko-propagandnih incidenata kako bi ojačali pozicije u pregovaračkom procesu, kaže politički analitičar Dušan Janjić, a trenutak je dodaje više nego pogodan jer su na redu pregovori oko železnica. Ama prestanite više se igrate kod deca vozićima, uhvati se odminog posla i završajte briselski sporazum ili kad imate hrabrost i recite idemo na nešto drugo. Više hiljada građana okupilo se na protestnom skupu u severnom delu Kosovske Mitrovice. Odakle stiže i poruka, na delu je pokušaj ugnjetavanja i zastrašivanja. Braćo i sestre, želim da vam poručim da je država Srbija kao nikada pre uz vas 100% i da brani vaše pravo da živite slobodno i da se slobodno krećete. Izveštaj sa železnice pokazuje da je voz na liniji Kraljevo-Kosovska Mitrovica jutros kao i godinama unazad saobraćao redovno. Na njega se za Kosovsku Mitrovicu ukrcao jedan putnik, dok je u suprotnom pravcu prema Kraljevu putovalo njih 10. Maja Đurić, N1 Beograd. Može. U Srbiji trenutno boravi između 6 i 7 tisuća izbjeglica, od kojih je njih oko 1000 neregistrirano. Mnogi od njih kada dođu u Beograd biraju da dane i noći provode na otvorenom. Spavaju u nehigijenskim uvjetima, a kako bi se zagrijali u prostorijama gdje borave, pale vatru. Ima i onih koji se kupaju po minusu na otvorenom, a za N1 kažu da im je najveći problem upravo hladnoća. Ipak u prihvatne centre ne žele jer se boje deportacije. Početak ove zime bio je vrlo težak za mene. Našao sam se u velikoj nevolji. Nekoliko puta sam u policijskoj stanici pokušavao da dobijem papire, ali nisam uspeo. Rekli su mi da su prihvatni centri puni i da ne mogu da uđem ako nemam papire. Zato sam sada ovde. Najmanje 8 migranata utopilo se u subotu kada se njihov čamac prevrnuo uz obale Libije, ali bi broj mrtvih mogao biti puno veći, objavila je italijanska obalna straža. Četvero spašenih kaže da je više od 100 ljudi bilo na čamcu koji se prevrnuo oko 50 km od Libije. U akciji spašavanja sudjeluju francuski, italijanski ratni trgovački brodovi kao i avioni i helikopteri. Različite vrste privatnih i ratnih brodova u posljednja su 24 sata iz Mediterana spasili oko 750 migranata iz gumenih i drvenih čamaca. Belgijska policija privela je noćas 3 osobe u antiterorističkoj akciji u briselskom predgrađu Molenbeeku u kojem su živjeli ili boravili neki od sudionika terorističkih napada u Parizu i Briselu. Glasnogovornica ureda briselskog tužitelja Ine van Mireš rekla je da su provedene 4 istrage. Akcija je završena. Ništa nije nađeno, ni oružje, ni eksploziv, rekla je. Kako je priopćilo briselsko tužiteljstvo, uhićeni su saslušani i tijekom noći pušteni na slobodu. Belgijske vlasti su na visokom stupnju pripravnosti od kada su bombaši samoubojice 22. travnja napali aerodrom u Briselu i podzemnu željeznicu i ubili 32 ljudi. Avion njemačke aviokompanije Eurowings, koji je išao iz Kelna u grad Salalaha u Omanu, prinudno je sletio u Kuvajt zbog prijetnje bombom. Kuvajtska državna agencija Kuna javila je da je iz letjelice evakuirano 299 ljudi i u tijeku je pretraga aviona. Reuters navodi da je Kuvajtska agencija za civilno zrakoplovstvo priopćila da se istražuje što se dogodilo. Eurowings, niskotarifna kompanija Lufthansa, objavila je da u avionu nije pronađena eksplozivna naprava i da je zrakoplov već na putu u Njemačku.
Sunday Times najavljuje da bi do susreta novoizabranog američkog predsjednika Donalda Trumpa s ruskim kolegom Vladimirom Putinom mogao doći već u veljači i to na Islandu. Iz Trumpovog stožera negiraju takav dogovor, ali ne odbacuju mogućnost da jedan od prvih međunarodnih susreta bude upravo s liderom Rusije. Rusija je na predstojeće pregovore o Siriji pozvala tim predsjednika Trumpa i na taj način je zaobišla administraciju odlazećeg predsjednika Obame. Pregovori o Astani najavljeni su za tjedan dana, što će biti prvi službeni radni dan nove američke administracije na čelu s Trumpom, koji će dužnost, podsjećamo, preuzeti 20. siječnja. Palijativna skrb nešto je o čemu se sve glasnije priča, no malo toga se radi. Iznimka nije ni Split. U drugom najvećem hrvatskom gradu djeluju tek dvije ustanove koje pomažu teško oboljelima i njihovim obiteljima. Jelena Kokić nedavno izgubila majku. U borbi s teškom i neizlječivom bolešću koja je na koncu uzela život Jelenine mame, podrška palijativnog tima bila je neprocjenjiva. Nema cijene to što je gospođa Ružica i njezina ustanova napravila za našu obitelj, za našu mamu. U mobitelu piše ne Ružica medicinska sestra, nego Ružica medicinska ljubav. No, nažalost, takvih je medicinskih ljubavi u Splitu malo. Na području grada tek su dvije ustanove koje brinu onima koji pate od neizlječivih bolesti i pomažu obitelj. Kod palijativne skrbi praksa je uvijek ista. Uglavnom bi to trebalo ići preko obiteljske medicine, no zovu nas i samih obitelji, znači zovu nas oni koji su čuli za nas. Međutim, čini se kako i takvih u Splitu malo. Ne znam, prvi put čujem. Ne znam. Otprilike, ali ne znam ništa konkretno. Iskustva onih koji provode palijativnu skrb pokazuju i kako neki ne znaju ni što točno palijativna skrb obuhvaća. Dolazim u domove pacijenta prema dogovoru i u suradnji sa liječnikom obiteljske medicine. Radi se o jednom dostojanstvenom umiranju koje ne bi trebalo biti u nekakvim bolovima, u nekakvim šokovima za rodbinu. Da Splitu nedostaje još palijativnih timova, slažu se i struka i građani. Sve je više upita za našim intervencijama. Djelujemo kroz dva tima u gradu i mogu sad kazati da je i ta dva tima nedostatna. Apsolutno, pogotovo što smo sve stariji narod, sve više umirovljenika i sve više bolesnih. Prema tome, očito je to sušta potreba. Problema su svjesni i u Hrvatskoj liječničkoj komori. Ako znamo činjenicu da je u prošloj godini od ukupnog broja umrlih u našoj županiji gotovo pola pacijenata zahtijevalo neku vrstu palijativne skrbi, onda sam taj podatak dovoljno govori o potrebi, znači organiziranja dobro umreženog sustava. Sustava koji bi trebao biti dostupan, kontinuiran i povezati sve zdravstvene i nezdravstvene djelatnike, volontere i civilna društva kako bi se pružila maksimalna briga za one kojima je takva vrsta skrbi najpotrebnija. Županija je sad evo dala stvarno jedan novi zamah da se napokon ta priča, kažem, aktualizira i konkretizira. Jer kao što svi imamo pravo na dostojanstven život, isto tako imamo pravo i na dostojanstvenu smrt. Jelena Tešija, N1, Split. Za kraj nam je još ostala vremenska prognoza koju je pripremio Dorijan Ribarić. Dobro večer. Danas nam je prolazno ojačao greben anticiklone sa sjeverozapada, pa je bilo stabilnije i sunčanije nego prethodnih dana. No već se u Tirenskom moru formirala i ova nova ciklona koja i novo naoblačenje donosi već večeras. U takvim okolnostima tijekom iduće noći ponegdje unutrašnjosti može biti magle, no sa jugozapada posuda će biti sve oblačnije, osobito u predjelima uz Jadran, a u Dalmaciji najprije na otocima bit će kiše, u zaleđu susnježice, ponegdje čak i snijega. Tmurnije oblaci će tijekom dana zahvaćati sve veći dio zemlje, pa se do večeri malo snijega očekuje u većini predjela na moru kiše. Uglavnom suho tek na krajnjem sjeveru i zapadu zemlje. Povećavat će se postojeći snježni pokrivač u Goriju i za desetak centimetara, u nizinama ipak nešto manje, no snijega će biti i ponegdje na samoj obali Jadrana, osobito navečer uz pad temperatura. Naime, nosit će ga i jaka i olujna bura, podno Velebita, izgledno i s orkanskim udarima. Vjetrovito će biti i na kopnu uz umjeren do jak sjeveroistočnjak. Najniže temperature tijekom iduće noći uglavnom slične kao noćas, s unutrašnjosti od -9 do -4, a na moru od 1 na sjevernom do 5-6 stupnjeva na krajnje južnom dijelu Jadrana. Najviše dnevne temperature u većini krajeva između -3 i 1, rijetko gdje u plusu, duž Jadrana od 3 do 7, no uz buru će se svakako činiti i znatno nižim.
Utorak još slično, oblačno, hladno i vrlo vjetrovito. Na kopnu sa snijegom, osobito goriju, a kiše češće susnježice, pa i ponegdje snijega ponovno će biti i duž Jadrana. U srijedu smanjivanje na oblake, slab snijeg padat će uglavnom u goriju, kiša još na jugu Dalmacije, ali oborine će sredinom dana i prestajati. U utorak i srijedu puhat će umjeren do jak sjeveroistočnjak, istočnjak, olujna bura, podno Velebita i u zaleđu Dalmacije i s orkanskim udarima. U četvrtak sunčana razdoblja, na Jadranu i pretežno vedro, vjetar će oslabjeti, no bit će i vrlo hladno, čak i hladnije nego u prvom dijelu tjedna. Za kraj još jednom valjamo upozoriti za sutrašnje vremenske neprilike. Od niskih jutarnjih temperatura, česte poledice, malo snijega na večer, te olujne pa i orkanske bure. Svakako budite na opresu. Toliko od mene, ugodno večer. Poštovani gledatelji, bio je ovo Dnevnik. Svakako ostanite uz naš program jer u 19.30 na rasporedu je naša specijalna emisija posvećena 25. godišnjici priznanja u sklopu koje će se emitirati i svečani koncert u dvorani Vatroslav Lisinski. Kroz posebnu emisiju vodi vas Ivana Stepanić sa svojim gostima. Nakon toga slijedi naš Dnevnik u 22 sata. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.